posljednjoj četvorci. Vaše vrijeme kreće. Samo je nekima do šale. Defektan sam, još kuham. To ti se zove Dalmacija u mom voku. Pomračenje uma. Mislim da će se oni svjestiti. Ja sam u smrtnom strahu. A sada kulminacija današnjeg testa. No, hoće li one uspjeti? Kako zovem ovo? Jel ti mama Kuala Lumpur kad si bio mali? Možete staviti u bilo koji bistro, bilo gdje. Celebrity Masterchef u petak u 21 sat na Novoj TV.